se dijelu novci danas. Ili neka zloba. Pa je 50. Skoro će vam se obratiti gospodin poslanik, pa će vas i on pozdraviti. Ja bih vam samo rekao par riječi što ćemo večeras učiniti. Ja bih vas zamolio sve redom jedno po jedno da se samo predstavi imenom i prezimenom i koju udrugu ili instituciju predstavljate, a kasnije ćemo u razgovoru se malo međusobno družiti, razgovarati, jer ako bismo išli malo dulje u program ne bi završio do ponoća. Niko Ilić, predsjednik Udruge hrvatskih poduzetnika. Marija Žvan, Hrvatski dom Velsa. Bilo Brkivo, Hrvatski dom Velsa. Mato Šimunović, zajednica hrvatskih udruga Gornja Austrija. Ferić Pelinger, ja sam Grešćanski Hrvat. Mata Ružić, predsjednik Hrvatske zajednice. Ivica Pešnik, Hrvatska katolička misija Beč. Nika Račić, Hrvatski centar i udruga hrvatskih studenata u inozemstvu. Možda malo istaknuti koliko mi vi značite, Hrvati u Austriji, i brzo ćete prepoznati da sam ja ne samo diplomat koji sam došao iz Hrvatske, nego da sam isto odrastao u iseljeništvu u Njemačkoj i tako ima jedan poseban osjećaj prema Hrvatima koji se nalaze ne samo u Austriji, nego u inozemstvu, koji su morali iz različitih razloga napustiti domovinu. Nakon ovog mog kratkog predstavljanja, ja bi jednostavno onda vas pozvao da se malo jednostavno družimo ovdje u ovoj prostoriji, tako da možete u jednim malim, ajmo reći, grupama ili pojedinci, možete s kolegama iz veleposlanstva s menom malo popričati i možemo se čak i dogovoriti da pojedine udruge mogu i kod vas posjetiti tijekom godine, neću sve to moći obaviti u tjedan dana, ali korak za korak, tako da se jednostavno malo povezujemo i stvorimo, ajmo reći, na tome ću raditi jednu jaku jezgru Hrvata i gradišćanskih Hrvata koji jesu već, možete stoljećima, jaka jezgra u Austriji, da stvorimo ovdje nešto što bi u modernom jeziku rekli ein gutes Netzwerk. Evo, ja sam za diplomacije jednostavno da vas pokušamo nekako, ne mogu reći držati na okupu, ali da vam nudimo jednu platformu gdje se međusobno možete upoznavati s jedne strane, s druge strane, zato što dolazim sam iz te iseljene Hrvatske, da neke trzavice koje su uvijek u nekim, Njemci to imaju lijepu riječ, ja ne znam kako se na hrvatskom to može reći, Vereinsmeierei, onda između udruga se uvijek stvaraju neke tenzije, svađe ovako, da se tu nađe neka moderacija, da se te tenzije jednostavno smire. To sam jako često mogao vidjeti u Njemačkoj i uvijek je dobrodošla neka osoba ili jedna skupina ljudi kojima je jednostavno cilj da zajednički nastupamo, da zajednički djelujemo, pa onda se u 4 oka možda neke stvari mogu i riješiti koje se na prvi pogled smatraju velikom preprekom da ne možemo zajedno sjediti i razgovarati. Veleposlanstvo je jedna platforma ovdje gdje ću pokušati na vas misliti koliko je gotovo moguće. Možda ne možemo sad sve objediniti u jednom velikom događaju, a možda i možemo, mislim redovnim sastancima, nego ću se koncentrirati na neke udruge, skupinu udruga, da ćemo moći neke stvari možda zajedno pokrenuti, ali ne u smislu da mi budemo sada suorganizatori, to isto, mi možemo biti pokrovitelji, mi možemo podržati određene akcije i projekte, ali mi ne možemo vama reći što ćete vi raditi i što ne možete raditi. To mi ne želimo. Meni je jednostavno bilo večeras važno da jedan dio koji se mogao odazvati, koji je došao, da sam vas jednostavno mogu pozdraviti i stvarno vam reći da je iseljena Hrvatska i vidim, jako mi je drago i da je Hrvatska katolička misija ovdje zastupljena
časni da ste tu. Tako da su to elementi nečega što je uopće omogućilo da mi diplomati, pa tako i ja, da možemo izgrađivati našu diplomatsku službu, da možemo biti vani. Se radujem da ste ovdje i da sam vas mogao upoznati, pozdraviti i ajmo započeti jednu novu eru, jedne suradnje, ali stvarno u interesu Hrvata u svijetu i naše domovine Hrvatske. Hvala vam lijepo. Totalno nervoz, stalno govori svaki dan nekom gospodarstvu. Ona je predsjednica sigurno. I biblioteka, prva hrvatska biblioteka u Beču. Kakve slike? Kakve slike? Njemačku, ali Ne, ovo su 300 još napadano. dobro, vi niste došli do čaše. Ali što mi je dužo. Ali na neću bi ja rado. Ana Marija. Je. Marijana, znate, Ana Marija ste upoznali? Ana Marija, haj. To svake godine izlazi. Ako ne pročitate pa ćete po povijesti. Ja sam puno dana radila. Mi smo se vidjeli u basketbalu. Jejbo, kako ne? Može. Oprostite, kako ono kažu, žena, amo mi nećemo da bi gosti išli cijeli. Ja vam sad ću dobiti jednu lijepu iz Rathausa. Ovaj projekat je na topu. Svakako. Danke. So, Wunschstadt, Duisburg. Pa ti nije slobodno, kombiniraj, ali gledaj, imam dovoljno vremena. Znači da sam bio jako zadovoljan i iznenađen sam bio koliko je ljudi došlo, koliko predstavnika udruga i moram reći da je taj jedan potencijal na kojem se može jako puno graditi. Apelirao sam na zajedništvo Hrvata i hrvatskih udruga, razlikujući i građanske Hrvate, iseljenu Hrvatsku. Mislim da je to bitno zato što su građanski Hrvati dosta su integrirani u društvu. Naši Hrvati koji su došli prije 10-20 godina, oni korak za korak idu u tu integraciju, većina njih je integrirana, samo što postoji opasnost da u datom trenutku ljudi se asimiliraju, što nije dobro.
Znači, nek budu oni svi jedan važan dio i konstruktivan dio austrijskog društva, ali nek znaju odakle su i to se očituje kroz učenje hrvatskog jezika, poznavanje hrvatske povijesti, kulture, druženja. I to je jedno zajedništvo gdje se onda i iseljena Hrvatska i građanski Hrvati mogu konstruktivno raditi na zajedničkim jednim projektima u Austriji ili u Hrvatskoj.